Modrić tamo na drugu vraticu, ali Martine. Kući za Kvara, uvidjeli ste čime drugi treći dobijer, trojica su oko Kvarića. Perišić. Još jednog igrača poziva tamo sa zagrijavanja, ali... I bravura. Naravno, tužni smo svi, ali možemo biti sretni što su dečki dogurali do ovdje, učinili su nas ponosnima, tako da tuga je, ali bože moj, borimo se za treći. Pa, tekma je stvarno super bila i dečki su se super držali, svi smo se nadali drugoj ili prvoj medalji, ali nažalost nisu uspjeli, pa eto, još uvijek se borimo za treću medalju. It was great. Unfortunately, we didn't win, but everything is great, and we're gonna beat. Ajmo, krvom pili! Bit ćemo treće mjesto, to je naše! Vjeruj mi, brate, naše treće mjesto!